Da li vam se ikad dogodilo? Da li vam se ikad dogodilo? Da ste sjeli u kafić i bili ste neopisivo žedni, ali niste htjeli naručiti kolu ili pivo, jer to bi vam bilo preskupo. 20 eura za pivo! I onda ste se sjetili da ako naručite kavu, konobar bi vam trebao donijeti čašu vode. Naravno, konobar vam donese kavu, najvruću crnu kavu iz bakla, ali bez željene čaše vode. I onda, nakon što popijete guc kave, shvatite da ste sada još žedniji i osjećate se kao da ste usred pustinje. Pivo! Pivo! Trebao sam uzeti pivo! Znam vašu patnju. Niste jedini. Eto ga, draga publiko. Došli smo do kraja našeg druženja, ali samo na kratko. Ovdje čekam da se otvori vremenski vrtlog koji će me prebaciti 2 godine u budućnost, gdje ću upozoriti samog sebe da ne sjedam u taj auto koji će me prebaciti 3 godine u prošlost. Budite dobri jedni prema drugima. Alo, zik!